Što me privuklo Križarima? Biti jedan od mladih koji je dobio priliku živjeti onako kako sam uvijek do tada slušao, ali i osjećao da bih trebao živjeti, u skladu s crkvenim naukom. Rekao bi Merc, civilizacija ljubavi. I upravo je on bio taj koji me privukao, njegove patnje. Imajte na umu da kad sam ja odrastao i postajao križar, da Merc još nije bio proglašen blaženim. Danas se puno govori o njegovoj veličini, o svetosti, a tada je bilo usmjerenje na borbama i usponu. A upravo iz tih borbi mi mladi smo dobili jako dobar primjer kako je moguće odolijevati kušnjama. Najviše u svemu potporu smo dobivali od našeg župnika Vlade koji nas je podučavao duhovnom životu upravo kroz žrtvu Euharistiju apostola. Tumačio nam je kroz želju kako otrpjeti nepravdu ili krivu optužbu. Baš poput Isusa, možda nismo mogli razumjeti, to nam je bilo najteže. Možda i danas teško to prihvaćamo. Također nas je podučavao kako pomoći drugome, kako raditi za drugoga, ne očekujući ništa za uzvrat. No ono što je bilo revolucionarno je mjesečna sveta ispovijed i redovita sveta pričest. To je bilo ono središnje i najveće što je ostalo do danas. Mnogi možda olako shvate odlazak, odnosno propuštanje odlaska na svetu pričest. Kako li ja gledam na svetu misu? Pripremam li se i uspijevam li svakoga puta dušu održati dovoljno čistom da može primiti Isusa? Danas gledam na križarstvo da i dalje imam još jako puno posla oko žrtve Euharistije i apostolata da se ogledaju na mom životu. Uspijevam li sada kao stariji odoljevati kušnjama ili sam postao mlak? To je pitanje koje si uvijek postavljam. Više nemam odgovornost samo za sebe i svoje spasenje. Sada imam dužnost graditi želju u životima svoje djece, mladih križara te svih bližnjih. U svemu tome nadam se ponizno ustrajati uz Božju i vašu pomoć. Pođimo na svetu pričest i nosimo radost svima. Bog živi!